Domovinski rat u Hrvatskoj iznjedrio je mnoge junake. Među njima manje poznat Andrija Andabak. Unatoč tomu što je bio jedan od najboljih hrvatskih lovaca na tenkove i ubojica čeličnih grdosija. Do pogibije u borbama za Bosansku Posavinu 7. srpnja 1992. priznato mu je uništenje 32 tenka i oklopnjaka. Rođen 1956. prijevremeno u Splitu, odrastao je i živi u Nuštru kraj Vinkovaca. Na početku rata priključio se njegovoj obrani i tom prilikom u Ruinu uništio svoj prvi tenk. Andabak je bio iskusan i vješt u upotrebi protuoklopnih raketa tipa Maljutka, pa su uskoro on i njegova postrojba postali poznati zbog mnogobrojnih uništenih oklopnjaka. Do potpisivanja primirja u Hrvatskoj sa svojim pomoćnikom Josipom Magdićem uništio je 29 čeličnih grdosija. Na poziv Krešimira Ćosića radio je kao instruktor na Vojnom učilištu u Zagrebu, no ubrzo je odustao od poučavanja jer je smatrao da su njegove vještine znatno potrebnije na bojištu. Stoga se Andabak priključio obrani Bosanske Posavine, gdje je pogodio još 3 tenka prije nego što je poginuo. Od ukupno 32 oklopnjaka koje je uništio, njih čak 30 bili su tenkovi, od toga 14 tipa T-84 i 16 M-55, te jedno BVP i jedan transporter. Danas Andabakovo ime nosi priznanje koje se dodjeljuje svakom tko uništi 3 ili više oklopnjenih vozila. Zanimljiva je činjenica da je godinu dana prije smrti najboljeg hrvatskog lovca na tenkove uništen i prvi neprijateljski tenk u Domovinskom ratu. Dogodilo se to 8. srpnja 1991. kod Iloka, gdje su hrvatski gardisti uništili jedan neprijateljski tenk i zarobili ih 3. Naime, nakon cjelodnevnih provokacija pucnjavom i streljačkog oružja sa srpske strane preko mosta na Dunavu krenula su 4 tenka T-55 Jugoslavenske narodne armije. Kad su prešli most, tenkovi su namjerno pregazili policijsko vozilo, pri čemu je poginuo jedan hrvatski policajac, a trojica su ranjena. Tada je posljednji tenk u koloni pogodio Zoltan Hadrava iz 3. bojne 1. gardijske brigade, popularnih Tigrova, a prema zapovjedi Dražena Šimunića. Bio je to prvi uništeni neprijateljski tenk u Domovinskom ratu. Tijekom cijelog rata hrvatske postrojbe izbacile su iz borbe više od 900 neprijateljskih oklopnih vozila. Od toga su 2/3 bili tenkovi, a najpoznatije njihovo groblje bilo je na Trpinjskoj cesti kod Vukovara.